današnjoj prigodi promocije monografije specijalna jedinica policije RIS Kutina u Domovinskom ratu 1991. do 1996. godine, čije je izdavanje iniciralo udruga specijalne jedinice policije RIS Kutina, dozvolite da podsjetim kako je riječ o udruzi koja nastavlja tradiciju specijalne jedinice policije RIS Kutina osnovane sredinom ožujka 1991. kroz koju je tijekom Domovinskog rata prošlo ukupno 523 pripadnika, od čega je 8 nažalost smrtno stradalo, a više od 100 ih je ranjeno ili oboljelo. Na 25. godišnjici naše jedinice, iz riječi našeg ratnog zapovjednika generala Markača, koji znate da je osuđen u Haagu, nakon toga hvala Bogu je oslobođen, njegove riječi su nas potakle da napravimo ovu knjigu. Radilo se o tome da naša djeca ne zaborave da su njihovi roditelji bili hrvatski branitelji i da to usade negdje u sebi, u srce i da poštevaju ovu domovinu koju smo stvorili. Danas predstavljamo knjigu o događajima iz Domovinskog rata. Knjigu koja obiluje arhivskim izvorima, odnosno dokumentima nastalim djelovanja Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske, Jugoslovenske narodne armije, te civilnih i vojnih institucija pobunjenih Srba. Valja istaknuti da su autori uz dokumente prilikom pisanja knjige koristili i usmena svjedočanstva RIS-ova. Autori su obavili 103 razgovora s pripadnicima specijalne jedinice policije RIS i to svih razina, od zapovjednika, postrojbi do pričuvnih pripadnika. Istraživanje na izvornoj dokumentaciji trajalo je tijekom travnja i svibnja 2017. a već ranije od kraja prosinca 2016. pa tijekom čitave 2017. vođeni su i snimani razgovori, odnosno svjedočanstva RIS-ova o događajima iz Domovinskog rata, ratnim iskustvima i iskušenjima s prve crte bojišta. Pregledana je dokumentacija razvrstana po tematskim cjelinama, a potom se pristupilo pisanju tekstova po ratnim godinama. Uredničko vijeće je u najkraćem mogućem vremenu vraćalo tekstove s potrebnim ispravkama i dopunama. Na sastancima vijeća s autorima dogovarani su svi nužni koraci i radnje u vezi tekstova i uređenja monografije. Evo, čast i zadovoljstvo mi je pozdraviti vas ovdje ispred grada Popovače, nazočnih gračanskih vijećnika, i naravno u svoje osobno ime. Pa evo, ukratko, a vama, RIS-ovima, veliko hvala na svom angažmanu tijekom Domovinskog rata, a naravno i onog predstavljanja ove monografije na području grada Popovače. Stoga iskreno čestitam, prvenstveno vama, članovi udruge, što ste se odlučili na ovakav jedan hvalevrijedan čin, hvalevrijedan potez, da zajedno sa akademskom zajednicom, sa urednicima, sa recenzentom i autorima izdate jednu monografiju, jedan dokaz, jednu kockicu novije hrvatske povijesti kao svjedočanstvo svih ovih događanja i činjenica koje su malo prije istaknute. Stoga sam siguran i zaista bih želio da i evo kroz našu knjižnicu ovdje u Popovači, gdje pozdravljam ravnateljicu sa njezinim suradnicima, će ova hvale vrijedna monografija biti dostupna svima vama i svima nama kako ne bismo zaboravili ono najbitnije, ono najvažnije, a to je teške godine prilikom osnutka i osamostaljenja naše države.